Dragi moji kockići, evo nas, grijemo se u traperskoj kolebi u Zagrebačkom zoološkom vrtu. I nismo ovdje bez razloga. Naime, danas ćemo upoznati meksičku crnorepu čegrtušu. I ono što je najvažnije, saznat ćemo konačno kako nastaje čegrtaljka, to mene najviše zanima. No da bi saznali sve o ovoj prekrasnoj životinji, moramo krenuti nekim redom. Bok Igore. Bok Ivan. Evo nas tu kod meksičke crnorepe čegrtuše. Reci mi, prije nego što krenemo na one bitnije dijelove, koliko crnorepa čegrtuša može narasti? Crnorepa čegrtuša može narasti maksimalno do 150 cm, znači 1,5 m dulje. Dakle, nije baš velika zmija. Nije tako velika zmija. A je li jako otrovna, s obzirom na njezinu veličinu? Pa s obzirom na veličinu jako je otrovna i može biti smrtonosna. Da, obično se kaže da se otrov drži u malim bočicama. Tako je. Igore, gdje se možemo pronaći crnorepu čegrtušu, iako je u nazivu stoji meksička, da li se može samo pronaći u Meksiku ili još nekim krajevima? Pa samo ime govori, ovo je podvrsta crnorepih čegrtuša i možemo je pronaći u jednom dijelu Meksika. Iako su pretežito žučkaste sa šarama, zašto ih zovemo crnorepima? Crnorepa čegrtuša ima različite šare, znači ona je šarenkasta s gornje strane, no rep je uvijek crne boje, po čemu je dobila svoj naziv. U ovom terariju vidimo dvije jedinke, tako je. To su mužjaka i ženka, ali tako? Da, mi ovdje imamo mužjaka i ženku, oni su različite starosti, mužjak je otprilike 5 godina star i on je manji od ženke, kao što je to slučaj kod zmija, dok je ženka 1 do 2 dana starija od njega. Evo da razjasnimo našim malim gledateljima, možda i nismo, ali evo još jednom za svaki slučaj, zašto su kod zmija zapravo mužjaci manji, sitnije graže u odnosu na ženke? Pa kod zmije je potrebno to zbog toga što ženka na kraju krajeva mora nositi jaja i polagati jaja ili izleći žive mladunce. Tako da ona mora biti veća kako bi lakše podnijela taj proces. A sad smo došli do onog glavnog dijela koji me najviše zanima. Objasni nam kako nastaje čegrtaljka. Poseban proces je kojim nastaje čegrtaljka. Kod čegrtuša, kao i kod svih ostalih zmija, kako bi one narasle, one moraju skinuti svoje stare ljuske. Znači one se preslače, to izgleda poput nekakve stare čarape koje oni u jednom komadu skinu, kako bi mogli narasti, kako bi se mogli proširiti malo. Taj dio starih ljusaka koji znači ostane pri kraju, svaki put nakon preslačenja nastaje jedan dijelić te zvečke, znači ili čegrtaljke. Dakle, po komadićima, odnosno broju tih čegrtaljki, na kraju bi zapravo mogli odrediti starost zmije, je li tako? Po broju tih dijelića čegrtaljke bi mogli odrediti do jednog dijela. Znači, nakon nekog vremena čegrtaljka prestaje rasti, a i stari dijelovi, krajevi čegrtaljke počnu otpadati. A i stari otpadaju. Dobro, evo sad smo saznali, znači, konačno kako nastaje čegrtaljka, ali imam ja još jedno bitno pitanje za tebe, a to je zašto ili kako čegrtaljka proizvodi zvuk. Da li je unutra neka riža ili nekakvi mali komadići nečega? Pa unutra se ne nalazi riža ili nešto što bi mogli naći u našoj okolini ili u našoj kući. Sve što se nalazi u čegrtaljki i od čega ona je izgrađena su dijelovi, znači, zmije, i to od nekakvih starih ljusaka. Znači to su rožnati dijelovi njenih ljusaka, unutra su dijelići također toga i te rožnate strukture, znači, pokretima stvaraju zvuk. Dakle, u svakom tom kolotu čegrtaljke se nalaze ti mali rožnati dijelići. Tako je, to su, možemo reći, dijelovi ljusaka koji onda stvaraju zvuk. Dok smo ih tu gledali, primijetio sam da zapravo vrlo često palucaju jezikom i da imaju vrlo dugačak jezik. Rekli smo isto tako da se zmije orijentiraju kroz svoj jezik, no nismo zapravo objasnili na koji način to čine. Zmijama jezik služi najviše za osjećanje mirisa. Znači oni hvataju molekule zraka, molekule mirisa koje se nalaze u zraku
svojim jezikom ih unose u usta i tada i svoj jezik pritišću uz nepce gdje se nalazi poseban organ. Taj organ se naziva Jakobsonov organ i onda se u njemu analiziraju te molekule mirisa kako bi zmija vidjela što se nalazi u njenoj okolini. Da, zapravo vrlo zanimljivo. U zraku mi ništa ne vidimo, iako je zrak pun tih sitnih čestica koje i ljudima i životinjama daju pregršt informacija. Tako je. Zmija može vidjeti miša, znači nanjušiti, koji je prošao prije puno vremena, dok ga mi uopće nećemo vidjeti svojim očima. Tako, to je baš zanimljiva informacija. Ivane, u slučaju da ova čegrtuša ne može namirišati svoj plijen, ona ima posebne strukture, to su dvije rupice na nosu, znači na prednjem dijelu glave, koje osjećaju toplinu. Znači ona može, to su nekakvi toplinski senzori, kojima ona može jednostavno osjetiti toplinu neke toplokrvne životinje poput nekakvog miša i u mrklom mraku može vidjeti da je on u blizini. Ova zmija ima i čegrtelj koji ima toplinske senzore, gotovo da bi se reklo da dolazi sa punom opremom, je li tako? Tako je. Kada smo pričali prije snimanja o zmijama, spomenuo si suhi ugriz. Zapravo to je termin koji do sada nisam čuo, a vjerujem ni naši mali gledatelji. Evo, možeš li nam molim te objasniti što to znači suhi ugriz? Zmije mogu kontrolirati količinu otrova koji će one ispustiti kroz svoje zube u svoj plijen. Tako da, u slučaju kada zmija lovi svoj plijen, ona će ispustiti dovoljno otrova da ubije taj plijen i da ga može pojesti. Ako čovjek dođe blizu zmije ili pokušava uhvatiti, ona će reagirati na način da će pokazati da je opasna, znači ili siktanjem ili čegrtanjem tom čegrtaljkom. Ali u slučaju kada ugrize, ona ne mora uopće pustiti otrov u nas. Tako da to je u stvari više upozoravajući ugriz i ona nema nikakve koristi od toga da ispusti otrov u nas. Dakle, taj ugriz u kojem ona ne ispusti otrov se zove suhi ugriz u nekakvim stručnim terminima. Tako je, to je suhi ugriz, makar ako mi nagazimo na nju, ta zmija će to protumačiti kao smrtonosan napad i onda će se braniti svim sredstvima. Čak postoje slučajevi zabilježeni gdje su vrlo otrovne zmije imale suhi ugriz. Tako je, čak i neke od najotrovnijih svjetskih zmija znaju ugristi, ali takozvanim suhim ugrizom, gdje onda uopće ne ispuste otrov i čovjek u biti nema nikakve posljedice od takvog ugriza. Evo, ja sam saznao jednu vrlo zanimljivu stvar, to je taj suhi ugriz. Dakle, zmije ipak nisu zločiste kao što nam se čine, sve ovisi o napadu, kako ga oni u stvari dožive. Igore, puno ti hvala na ovoj zanimljivoj priči. Otkrio si mi kako nastaje čegrtaljka, sad ću moći konačno mirno spavati. Mi ćemo tu dalje nastaviti malo uživati u ovom lijepom pogledu na naše zmijice. A vi, dragi moji, ja ću vas lijepo pozdraviti i vidimo se u našoj idućoj epizodi. Bok!